Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Prije gotovo 100 godina, kao da gleda u kristalnu kuglu i predviđa budućnost, duhovni učitelj i vidovnjak Rudolf Steiner prorekao je da će najveći događaj modernog doba biti ono što je on nazvao inkarnacijom eteričnog Krista. Pod eteričnim Kristom Steiner misli na modernu verziju Kristovog uskrslog tijela, koje se može zamisliti kao kreativan i sveti duh koji upotpunjuje i nadahnjuje ljudsku evoluciju dok djeluje na čovječanstvo kroz kolektivnu nesvijest naše vrste. Uključujući radikalno novo razumijevanje bezvremenskog duhovnog događaja, eterični Krist, umjesto inkarnacije u tjelesnom fizičkom obliku, dolazi kroz područje duhovnoga. Koliko se već taj nematerijalni duh može približiti trodimenzionalnom fizičkom svijetu bez inkarnacije u materijalnom obliku? Da citiram Steinera, Kristov će se život sve više osjetiti u dušama ljudi kao izravno osobno iskustvo od 20. vijeka pa nadalje. Steiner je smatrao da inkarnacija eteričnog Krista kao događaj najvišega reda, najuzvišenije moguće ljudsko iskustvo, te najveća prekretnica u evoluciji čovjeka. Eterični Krist je nelokalni i atempolarni duh koji postoji izvan prostora i vremena i koji je istovremeno uronjen u događaje u našem svijetu, njima prožet i koji se kroz njih očituje. Eterični Krist se otkriva onima koji imaju oči koje će ga vidjeti i uši koje će čuti kako prolazi kroz osnove i potke događaja koji čine našu istoriju, ali i kroz naše duše. Steiner kaže da u budućnosti u potrazi za najvažnijim događajima ne bismo trebali gledati fizičku sferu, nego izvan nje. Baš kao što ćemo morati tražiti Krista u njegovom povratku u formi eteričkog entiteta u duhovnom svijetu. Najvažniji duhovni događaj svakoga doba često ostaju skriveni od očiju onih opčinjenih materialističkim konceptom svijeta. I tekako bismo trebali svjesno pratiti sve ono što se sada događa uglavnom na nesvjesnoj razini, suptilno skriveno ispod svjetovne svijesti naše vrste. Da taj epohalni duhovni događaj, da citiram Steinera, prođe nezamijećeno, čovječanstvo bi izgubilo svoju najvažniju mogućnost za evoluciju, te stoga potonulo u mrak i konačnu smrt. Ako dublji proces inkarnacije eteričnog Krista ostane nesvaćen, taj potencijalno oslobađajući proces preobražava se u svoju suprotnost, u nešto demonsko. Steiner je smatrao da je dolazak eteričnog Krista, takozvana paruzija ili drugi Kristov dolazak, najveći misterij našega doba. Vjerovao je da inkarnacija eteričnog Krista dublji duhovni proces koji stvara raznorazne krize i prilike s kojima se čovječanstvo trenutno suočava. To znači da su naizgled neprekidni ratovi i sukobi kojima svjedočimo diljem svijeta sjene koje bacaju duhovni događaj iz više dimenzije koji pokreću zemaljska zbivanja. Jedan od glavnih razloga zašto su te brojne krize toliko opasne je taj što njihov dublji duhovni izvor ostaje neprepoznat. Svjetlost višega reda u eteričnom Kristu osvjetljava mrak koji mu je naizgled suprotnost, što dodatno pomaže da se ugleda njegova svjetlosna priroda. Istinski sjaj svjetlosti može se vidjeti i cijeniti samo u kontrastu prema dubini tame koju osvjetljava. Nešto se otkriva kroz svoju suprotnost,
Kao što tamu spoznajemo kroz svjetlo, tako i svjetlo spoznajemo kroz tamu. Čini se da je temeljni duhovni princip samoga stvaranja taj da kada se jedna sila, na primjer svjetlost, počne javljati u univerzumu, istog trenutka pojavljuje se i njoj suprotna sila. Baš kao što sjene pripadaju svjetlu, tako su i te sile svjetla i tame međusobno povezane. Pojavljuju se recipročno i nerazdvojivo, pa su sadržane u jednom dubljem objedinjujućem procesu kojega su izraz. Duh se tako u biti inkarnira i otkriva kroz tamu koja ga čini vidljivom. Komentirajući o drugom, manje prepoznatom, dijelu drugog Kristovog dolaska, Steiner je zlokobno ustvrdio da prije nego što uspije ispravno shvatiti eteričnoga Krista, čovječanstvo mora proći kroz susret sa zvijeri. Pod zvijer misli na apokaliptičnu zvijer, odnosno na iskonsko zlo. Zvijer je čuvar praga koji moramo prijeći da bismo upoznali božanski i nebeski dio svoje prirode. Čim sam pročitao Steinerovo proročanstvo, odmah sam osjetio istinitost njegovih riječi. Prepoznao sam da ono o čemu govori daje kontekst svemu što se događa u našem poludjelom svijetu. Steiner u svome proročanstvu ističe da je naš susret sa zvijeri inicijacijske naravi jer nas potencijalno upoznaje sa figurom Krista. On kaže da će se Krist kroz iskustvo zla moći ponovo pojaviti. Vrijedi obratiti pozornost na to da se suprotnosti pojavljuju zajedno sa vrhuncem zla koincidira unutarnji razvoj koji omogućuje da se eterični Krist, koji je uvijek prisutan i dostupan, vidi i osjeti kao prisutnost koja je naša vodilja i koja se može još uvijek utjeloviti u ljudima i na individualnoj razini i kolektivno, na razini čitave vrste. Na ekstremnom kraju jedne od suprotnosti nalazi se sjeme za rađanje druge. Govoreći o moći eteričnog Krista, Steiner je rekao: kada ta sila prožme dušu, ona iz nje istjeruje tamu. Najsjajnija i najblistavija svjetlost istodobno baca i najtamnije sjene. Kroz taj proces manifestiranja Krista u eteru, čovječanstvo se izlaže zlu kao nikad prije, tako da potencijalno možemo pronaći ono što je dobro i sveto, na stvarniji i opipljiviji način nego što je to bilo moguće prije. Najviše ljudske vrline i mogućnosti aktiviraju se kada smo suočeni sa zlom. Paradoksalno je da je zlo po Steineru, premda po definiciji dijametralno oprečno dobrome, zapravo katalizator za isticanje dobroga. Arhetipska je ideja da uznesenje prema svjetlu uvijek zahtijeva silazak u tamu i suočavanje sa njom. Prema Steineru zlo se pojavljuje zajedno sa mogućnosti ostvarivanja slobode čovjeka, kao da Bog nije mogao stvoriti istinsku slobodu za čovječanstvo, a da pri tome ne postoji i mogućnost biranja zla. Da citiram Steinera: da bi ljudi u potpunosti koristili svoju slobodu, apsolutno je nužno da se spuste do niskih razina u svom poimanju svijeta te u svome životu. Steiner vjeruje da sloboda stvara zlo i da se to zlo stvara radi slobode, a moguće ga je nadvladati samo svjesnim prakticiranjem slobode izbora, koju također razvijamo jer nas na to izaziva samo to zlo. Tajna više ljudske prirode nerazdvojiva je od tajne zla. U vremenu u kojem živimo nema nikakve sumnje da se moramo suočiti sa zlom. Samo oni koji svjesno biraju ostati u snu ili koji se previše identificiraju sa svjetlošću te zbog toga odvajaju od svoje tame, to ne vide.
Svjetlo ne može doći ako se najprije ne upozna njegova suprotnost. Tko god želi podržavati ono što je sveto, mora ga biti u stanju zaštite, a to možemo tek onda kada poznajemo sile koje su mu suprotne. Zlo međutim ima snažnu želju da ostane neprepoznato, a da prođe ispod radara, jer njegova sposobnost da izazove kaos ovisi upravo u tom neprepoznavanju. Paradoksalno je da mi istinski postajemo ljudi tek s poznavanjem zvijeri u sebi. Prepoznavanjem dubine zla u sebi pomaže nam da razvijemo unutarnji kapacitet, da ga se oslobodimo i pritome se upoznamo sa onim dijelom sebe do kojeg to zlo ne može, što nam na taj način omogućuje da postanemo slobodna, suverena i neovisna bića. Za nas je dobro da znamo da naš najveći neprijatelj prebiva u našem vlastitom srcu, umjesto da pogrešno vjerujemo da je naš neprijatelj negdje izvan nas. Ako širenjem svoje svijesti postanemo svjesni zla u sebi, to zlo potiče naš duhovni razvoj. Tom spoznajom mi to zlo alkemijski pretvaramo u katalizator svoje evolucije. Kako kaže Steiner, zadatak zla je da promiče uzdizanje ljudskog bića. Naravno, postavlja se sljedeće pitanje. Ako se, kao što tvrdi Steiner, sloboda aktualizira samo kroz postojanje zla, je li zlo izraz više inteligencije, odnosno aspekt božanskog plana, kojem je cilj viši oblik dobroga, koji se ne može aktualizirati bez njegovog postojanja? Eterički Krist koji omogućuje evoluciju čovječanstva ne daje odgovore, ali potiče pitanja. Ponekad je važnije postaviti pravo pitanje nego naći pravi odgovor. Da li je eterički Krist ili energija univerzuma, ali ja osjećam te promjene o kojima govorim već duže na ovome kanalu. Šta vi mislite na ovu temu, pišite mi dole u komentarima. I ako se još niste pretplatili na ovaj kanal, vrijeme je to sad odmah da uradite i tako podržite moj daljnji rad. Hvala vam na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!